Ljubljanska torta, sastojci žuta kora, 4 cela jaja, 5 kašika šećera, 4 kašike, brašna, 1 pomoranča, rendana, kora, crna kora, 5 celih jaja, 6 kasika šećera, malo rendane čokolade, 3 kašika brašna, 1 pomoranča, rendana, kora, bela kora, 6 belanaca, 6 kašika šećera, 6 kašika kokos, brašna, 2 kašike ulja, 3 kašike brašna, fil. 6 šumanaca, 16 kašika šećera, 9 kašika brašna, 3 kesice vanilin šećera, 1, 2 le mlijeka, 250 g margarina i još Sok od pomoranđe za glazuru, 1 cela čokolada, 1 kašika margarina, 5 minus 6 kašika mlijeka Priprema počinjemo pripremu ove fantasticne torte Prvo ispecite kore, objasnicu vam pripremu jedne kore, tako pripremajte sve 3 Objasnit ću pripremu prve žute kore. Odvojite belanca i žumanca. U posudi za mučenje izlupajte belanca u čvrst sneg. Dodajte šećer, zatim mutite dok se šećer ne otopi. Postepeno dodavajte žumanca i mutite. Dodajte brašno i rendanu koru pomoranče. Ručno promešajte. Na ovaj način pravite sve tri kore s tim da u trećoj, beloj kori ne idu žumanca vidite u receptu. Pecite ih na 200 stepeni dok ne dobiju lepu boju. Čačkalicom proverite da li je kora pečena. Prelazimo na fil, žumanca i šećer izmešati zatim dodati vanilin šećer i brašno. Promešati. U prokuvanom mleko kuvati prethodnu masu. Polako, u stalno mešanje. Kada je fil kuvan ostavite da se ohladi zatim dodajte margarin i sjedinite masu. Možete i mikserom na slaboj brzini. Kore prelijte sokom od pomoranče. Postupak filovanja. Žuta kora fil, trna kora fil, bela kora glazura. Glazura. Čokoladu i margarin otopiti. Dodati mleko i kuvati u stalno mešanje. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe